Nalazimo se u prostoru buduće kuhinje u novogradnji. Za kuhinje je predviđen U-oblik i ima 5 kvadrata. Klijentica je imala nekoliko zahtjeva, puno mjesta za skladištenje, svijetli i neutralni tonovi i minimalizam. Ono što već vidim su izvodi koji nam definiraju pozicije kuhinjskih aparata, kojima ćemo se naravno prilagoditi baš kao i postojećim pločicama. Za početak je potrebno prostor iscrtati, a zatim krećemo s odabirom materijala i dekora. Iako su inicijalne želje bile isključivo svijetli tonovi, klijentica je u međuvremenu odlučila dodati i neke elemente u tamnim bojama. Odluka je pala na dekor u svijetlim nijansama koji će se lijepo stopiti s postojećom keramikom na gornjim i donjim elementima, dok će onaj u antracit boji biti na visokim. Kombinacijom dekora ćemo se poigrati, a što se tiče materijala, sve je Iveral, koji je jako zahvalan materijal u svim prostorijama, pa tako i u kuhinji. Uz to dodali smo i dio fronta u staklu. Sav potreban materijal naručit ćemo u Elgradu. Sve potrebno za montažu ove kuhinje je stiglo, pa možemo krenuti s radovima. Detalj po detalj i uređenje se bliži kraju. Iako je riječ o kuhinji od svega nekoliko kvadrata, zbog elemenata koji se protežu cijelom visinom, ali i oblika kuhinje, željenog prostora za skladištenje sasvim je dovoljno. Funkcionalnost smo postigli i rasporedom u kojem smo sudoper, hladnjak i pećnicu formirali u takozvani radni trokut, koji je vjerojatno jedan od najfunkcionalnijih načina opremanja kuhinje. Jedan element u kuhinji ostavili smo otvoren kako bi se u njega mogli smjestiti manji kuhinjski aparati za koje je uvijek dobro da su na dohvat ruke. S obzirom na to da klijentica uživa u kavi, u ovom slučaju to je upravo aparat za kavu. Budući da smo kombinirali nekoliko dekora, fronte su izvedene kao jednostavna varijanta bez ručkica. Elementi se otvaraju pomoću gola profila uz koje idu fronte s napustom. Na taj način izbjegli smo i eventualno ostavljanje otisaka na frontama prilikom korištenja. Na samom ulazu u kuhinju smještena je vitrina koja uz to što stvara dodatni skladišni prostor, lijepo reflektira ostatak dnevnog prostora pa on izgleda veći. Uređenje još jedne kuhinje priveli smo kraju. Kontrast svjetlih i tamnih nijansi sjajno se uklopio u manji prostor. Gornje elemente smo stavili samo na bočnim stranama kako bi prostor vizualno izgledao dublje. Zato smo taj zid ukrasili štukaturama boje cigle, a ta boja je povezala kuhinju s ostatkom dnevnog dijela. LED rasvjeta koja se provlači ispod gornjih elemenata i u kubusima naglasila je suvremenost kuhinje, a olakšat će i pripremu hrane. Rezultat je funkcionalna i estetski lijepa kuhinja, pa vjerujem da će klijentica zbilja uživati u njoj. Kod uređenja ove kuhinje bilo je važno i uskladiti je s ostatkom dnevnog prostora, i bojama i stilski. Ravne linije u kuhinji prate one u dnevnom dijelu, a antracit siva lijepo se provlači cijelim interijerom.